kako Marka pratim od njegovih prvih književnih koraka, a i mnogo ranije od književnih koraka, znači iz doba njegove osnovne škole. I uvijek mi bio drag kao dječak i sad kao odrastao čovjek. I ujedno mi je i čast i zadovoljstvo govoriti o ovoj njegovoj knjizi, koja me motivira na takvu jednu snagu za život. I kad sam je pročitala, prvo što mi je palo na pamet, bili su stihovi Antuna Branka Šimića. Pjesnici su Čuđenje u svijetu. Dakle, pa kakav je to čovjek? Odakle ta snaga? Rekla bih, iskonska potreba čovjeka da pobjedi zlo, da izađe na svjetlost iz mraka, ispolji svoju duhovnu snagu, izazov životu, jer za njega život je lijep. Ovaj njegov stih sažet je u magistralama, zvuči kao poruka, kao poanta ove knjige poezije i poetske proze. On je doista začuđujuća ljudska snaga. U knjizi je rečena iskonska i neuništiva mudrost življenja, utemeljena na ljubavi i na britkosti uma. Njegovi stihovi imaju prizvuk sentencije. Nije svanuće kad svane čovjeku pred očima, nego u umu. To je poezija unutarnjeg naboja, punine, težine i često biblijske strogosti. Vjerojatno i zato jer su mu citati iz Biblije često temom ili motivom. Putujemo besplatnim prijevozom? Ne. Ide dan naplate putarine. Naplate konačne na kraju. Sretni li su oni što ušteđevinu imaju? Ili, blago onom koga nije strah, teško ono koji se ne boji. Što su njegovi unutarnji motivi za takvu ustrajnost u životu kojega pjesniku čine vedrim? To je ljubav, a osobito ona prema Bogu Spasitelju i prema bližnjemu. On ljubav piše velikim slovom, jer i palog čovjeka ona uzdiže. Na izvoru dvije ljubavi žive, jedna za Boga Stvoritelja, druga za Dragu i Dragana koji život rađaju. Ona daje životnu snagu i smisao. U temeljnim motivima su i istina, sreća i mudrost. Pročitat ću sam jedan dio stihova. Izdvoji se, ne idi za luđacim, ne dopustiš li ludost da te svlada, mudrost će ti stići ko nagrada, gore gledaj, probijaju zraci. Da nije bilo mudrosti, teško bi bilo čovjeku koji tijelom pade, duhom ustati. Ovu njegovu divnu misao više govore njegove bistre oči dječaškog pogleda nego riječi. Umijeće je živjeti, a istovremeno i jednostavno. On kaže, život ili smrt, što želiš na dar, biraj. Izbor je lagan. Marko je pjesnik iz Šimićevski nevezanog stiha. On ne sputava zamah njegovoj misli, ne robuje formi. Često u njegovom osebujnom jeziku nalazimo neuobičajene stilske sklopove koji daju punoću i profinjenost njegovim mislima. Često je kontrast u izričaju i službi jasnoće i jednostavnosti misli, ali i oksimoron koji nam ne dopušta brz prelet očima onog što čitamo.
mudro gledaju, kao čovjek slijep. Antitezom pjesnik postavlja pitanje i daje na njih odgovor. Što je život bez budućnosti? Što i rijeka bez vodice svoje? Trune meso, istranu kost. Neka trunu, dole. Ma sve je dobro je, kad se duh vrati vječnosti. Ako je dobro nahranjen, napojen. Inverzija čini odliku njegova stila, radi je često, epski, što daje boju patine vremena. Usora nije poznata kod Zena, niti Siviša Pariz kao što je, ali je Siviša rodno selo moje. I još, ne izmiče korijen iz grane, nit ovisan o granama je. Sa granama ili bez, korijen isto traje. To zvuči narodski mudro, a narodna mudrost glačala su stoljeća i stoljeća. Riječ mu kad padne teška, kao bat, da zaboli. Kad prhne laka kao ptica. Svaka se lijepi za dušu snagom unutarnjeg doživljaja. Mala je riječ u njega što tugu znače. Okosnicu njegova vokabulara čine one što znače život je lijep. Tako je nastao i njegov sonetni vijenac. Sonetni vijenac, asocijacija na velikog Franca Prešerna u kojemu je pjevao o nesretnoj ljubavi prema Juliji Princovoj. A Marko, njegov nosi naslov Život je lijep. U toj poetskoj formi od 14 stihova, 2 puta po 4, 2 puta po 3 stiha u strofama, iznio je renesansno, raskošno tvrdnje da je tomu zaista tako. Tu su pouke i poruke za mlada čovjeka i za starog mudraca. Život je lijep, gore, ako gledaš. Ako do dna spoznaš biće svoje, prije drugog sebe upoznaš, upoznaš stablo i korijenje svoje. Od oaze, ako ne odlutaš, tu pustinji žerni se ne poje. Visoko je znanje, dohvati ga, moraš. U njemu ćemo naći njegovu iskrenu brigu za svakog. Poziv na preispitivanje savjesti i upravlja nas na spasiteljev put. Pročitajte peti sonet u vijencu. Pjesnik spoznavši tamnu stranu života preporuča. Budi vidljiv sunčevim zracima, junački, silno i žustro. Stihovi petog soneta nas nose, guraju u život smjelo. To je poticaj da se dobije svaka trka sa životom. Trči za zdravljem, trči da dobiješ. Ova je trka tek pobjede gladna. Za pobjednika trka je nagradna. Ciljano istrči trku, dobije. Još jedan od motiva je istina. Po Lukiću, samo hrabri nalaze ljepotu života u ljepoti istine. To je vatra na kojoj se duša grije. Snaga života je duh druge energije sa velikim E. A ona se ne troši, ne prestaje. To je Božja energija. Svaki
Jedan je sonet i magistrale izglačan, matoševski formiran. Ne bi ni ovaj majstor soneta hrvatske moderne imao neku ozbiljniju primjedbu. Motivi i teme su i njegova djeca, koje se obraća nježno, očinski, brižno pokazuje put. Ja bih ovdje pročitala pjesmu koju je posvetio svojim kćerkama. Podsjetnik za Anu i Luciju. Davna jesen, kišoviti dan. Čvrsto sam se primio za volan, volan puče, utonuh u san. No živi zdrav vrnuh se iz kome, život zdravo, drage moje, evo me, komad srca moga da vam dam. Kćeri moje, moje sjeme milo, što sam prošao ni izreći ne znam, strava, užas, što li je to bilo? Što je da je važnost, što je da je važnost mu ne pridan, samo me je silno rastužilo, što ne bih kadar dizat vas u krilo, ni ljubiti moje krasotice, djevojčice slatke kad ste bili. Onako lijepe, drage, mile moje. Bespomoćno vas posmatrak sa strane, živeć neke tužne, tužne dane. Što mi ostav, mile, od idile, pitao bih se optimizma da nije. Optimizma što u meni zrije, izobilno hranjenog u vjeri. Što mislite, mile moje kćeri, da li čovjek osjećaje gubi kad ostane bez snage tjelesne? Krasne moje, u mnoge noći nestane, tamta vas vaš mišlju izljubi, mišlju koja iz duha izniče, tijelo slabi, a duh nema priče, koga voli, od njega ne odmiče, ne odstupa, ni u kom slučaju. U mladosti imao sam, kao i svi zdravi ljudi, mladi, ideal, o vlastitom gnijezdu sanjao. Što sam snio, to sam ostvario. Na visokom gnijezdu savio, svoje jato u gnijezdu grio. Isprva me život mazio, a potom mi leđa okrenuo. Ispao sam iz gnijezda, tresno. Kao kruška ostala se stavla. Otkud trljah se i sada živim bez vaše blizine. Udali smo se, kao laž od istine. Otuđi smo. Postavno smo stranci. Odrasli ste, ne upozna smo se. To je priča po kojoj oči rose. Napustimo suze, jadi koliko je tugu, i ako vas nemam u vidokrugu, i premda tijelom padoh, duhom ustadoh, kojim volim, ko što vas i volje krasne moje. Nije grijeh što ne razumijete tatu svog, razumijet ćete. Dat će Bog i ne dao vam života samog. Rođen je u Siši. Iz Usora je otišao kao mlad čovjek u svijet. Rodno selo mu je ostalo kao trak sunca, topline u duši. Sjećanje na baku Jelicu i bosonogo djetinstvo, obilje njene ljubavi i svih onih koji su ga okruživali u rodnom domu. Baština, posvećeno mojoj baki Jelici. Usora nije poznata kod Sena, niti Siša Pariz kao što je, ali je Siša
rodno selo moje, dušom mojom i Rimom obgrljena i srcu mi najpoznatija. Što mi znače svjetske metropole? Ništa, kao ni njihove rijeke. Kraj sve vike i glamurozne dreke, zvuka rodnog kraja u njim čuti nije. Gdje ponikne i dušu navikne, čovjek nosi u srcu zauvijek. U dnu duše čuva mislima uvije slike drage milog zavičaja i pradjedova svojih običaja. Kad se sjetim, kad ste tata i ti zlopatili, kako preživjeti, draga mama, i baka kako je podsjećanjem na oskudno svoje govorila. Dobro, nismo sami, upamtite djeco, Bog je uvijek s nami. Što si rekla bako, upamtio i život me isto naučio. Počivaj u miru, pređe moja mila, prvo si nam, pravo si nam govorila, pravo govorila. Draga mama, kad si ona bila u nevoljama i ljutim mukama, dok si mnoga gladna usta hranila i činilo se da nećemo moći, uzmogli smo s Božjom pomoći. Ovo je moj mali skromni doprinos Markovoj knjizi koja, nadam se, svidjet će vam se kao i meni. Sve vas također pozdravljam, posebno obitelj Lukić, naravno i sve njegove prijatelje i vas slušatelje. Kada sam dobio kao neko nekakav prijedlog i zadatak da se pripremim za ove trenutke predstavljanja knjige našega Marka Lukića, onda bi se, kad sam pročitao knjigu, stvarno uvuklo u srce radost i oduševljenje da ima takvih ljudi koji u svojoj životnoj situaciji gledaju vedro. Poput djeteta u djetinstvu kada sretne Boga, pa uskoči mu u krilo, poslije se u njega preda i pouzda, milo ga gleda i sluša. Ali onda sam se našao u neprilici kako početi, šta napisati i kako završiti. I sada nisam siguran, ja sam uopće nešto u tome uspio. Međutim, onda sam pomislio, pa ja sam svećenik, tu sam u Markovoj župi gdje se i rodio i krstio i primio sakramente, potegnut ću matice da vidim šta ima od tih šturih podataka o njemu. Pa ću tako i početi. Marko Lukić se rodio u Sivši 10. ožujka 1959. godine od oca Ilije i majke Šimice rođene Ramudović. Prema Markici kršteni župe Sivša, svezak 10, strana 95, broj 47, kršten je u župnoj crkvi 12. ožujka, dakle treći dan nakon rođenja 1959. godine, od tadašnjeg župnika Fraide Mrkonjića, a krstni mu je kum bio Marko Grlić. Krizman je u Sivši kao 10-godišnjak 12. kolovoza 1969. godine, a crkveno vjenčanje je imao na Kaptolu 3 u Zagrebu 17. travnja 1982. godine sa Gordanom Žarinac. U braku je Bog blagoslovio njega i njegov život sinom Martijem i kćerima Anom i Lucijom. Djetinstvo je proveo uz braću svoju Ivana, starijeg brata, 57. godište, i Mirka, tamo u statusu naravno stoji i Marinka Augustina, sveca Mirka, 62. godište, te uz sestre Angelinu, 65. Jelenu, 67. i Ivanu,
koju nisam tamo našao, sam čuo da ima Ivana, koja se rodila, vjerojatno kada je njegov otac Ilija, čitav obitelj, preselio u Žabrak, gdje se rodila Ivana. Djed i baka su mu bili Ivan Lukić, rođen 1896. i umro 1955. i baka Jelica Jela, rođena Gašom iz Žabljaka, rođena je 1897. nisam našao kada je umrla. Radjed mu je bio Mato Lukić, rođen 1874. godine, a prabaka Kata Lujić iz Alibegovaca, rođena 1873. godine. Pokušao sam dalje ići i našao sam da mu je Čukundjed bio Mijat Mijo Lukić i Čukumbaka Janja rođena Petrović. I tu staju matice, nedostaje nam 100 godina matica od osnutka župe pa do Austro-Ugarske od dolaska u Bosnu. Korijeni Lukića duboko su urasli u povijest usurskog kraja i premda se mnoge matice ne mogu naći, uništene su ili su nestale u vihoru rata ili od zuba vremena propale, ipak iz ovoga što nam je dostupno, činjenica je da se prvi put, a to toga sam se bavio dosta, prvi put se spominje prezime Lukić datuma 20. ožujka 1787. godine u matici umrli župe Sivča, koji sam našao u Zlatnom cekinu u Broju, u izbjeglištu te su matice, nekako sam ih iskopao i onda sam ovo to čitao. Tu stoji zapisano da je toga dana, 20. ožujka 1787. godine, preminuo gospodinu Tadija Lukić ili Lukić, latinski se kaže ili Seu ili Sire, dakle ili jedno ili drugo, ali dakle izgovaralo se tada se to zvalo ili dakle prezme to se izgovaralo i kao Lukić i kao Lukić, u dobi od 40 godina i pokopan je u spratu mjesto kapelana Ilija Lučića. Ovo upućuje na zaključak, a vidio sam kasnije da se Lukić dalje nalazi, dotle nije bilo, niti ima, zaključak da su Lukići potomci prastare loze Sivačkih Lukića, od kojih se kasnije pojavljuju i Borići. Vjerojatno su Lukići dobili prezime od uglednog domaćina Luke Lukića, a Borići od Bone Bonaventure Lukića. Lukići se spominju u najstarijoj sačuvanoj matici kreštenih župe Komšine iz 1699. do 1723. i tada se spominju tri domaćinstva obitelji Andrije, Ivana i Petra. Biskup fra Pavao Dragičević 30. svibnja 1742. godine krizma u župi Komšini, pa tu je Sava i Sivša, i to na tri mjesta imao krizmu u Komšini, u Bežli i u Sivši. Pišući o krizmi u Sivši, biskup podaje zahvalnost i pohvalu domaćinu Andriji Mukiću i Sivše za sva dobročinstva učinjena crkvi, njemu i ovdašnjem svećeniku i na spremnosti da uvijek bude na raspolaganju. Usuđujem se sada povezati ova dva vremenska razdoblja udaljena više od 250 godina i strujanje ove životne snage i energije koju Bog milostivo dariva onima koji su u ovome životu sazreli za istinski život na ovoj zemlji. I Marko se kao mlad čovjek otisnuo u svijet, živio je u Vodnjanu, tako piše u njegovoj knjizi, od samo sebi piše tako, i poslovao u Istri, dok mu se nije, kako sam kaže, u prometnoj nesreći, koja se dogodila 12. studenoga 1992. godine, život prelomio. Veli, otad bi se život mijenja do neprepoznatljivosti. Danas živi u Varaždinu i već 13 godina piše poeziju. Ova zbirka mu je uz literarnu raskošnost i pravi dragulj duhovne meditacije i teološki zrela. Zrela, sazrela na patnji. Samo rijetki ljudi mogu jednostavno i tako neposredno predočiti nam duboku duhovnu ljudsku stvarnost u stihu i rimi. Marko je se zrijevao u sjeni Isusova, ali i svoga križa.
pjesnikova životna priča podsjeća me na događanje i života duhovnih velikana poput svetog Pavla ili svetog Franje Asiškog. Svi su oni bili probuđeni sretnici, kako to lijepo Marko naslovio svoju najnoviju pjesmu. U pjesmi Baština, posvećeno njegovoj baki Jelici, Gašo iz Žavljaka, autor pokazuje kako je jako povezan sa rodom Drudom, sa baštinom svojih pređa i sa zdravom njihovom religioznošću. Već je Ružica pročitala ovu pjesmu. Samo se primijetio da nije ovaj zadnji stih, pa ću dati stikano da ga pročita da bude kompletna. Prekrasno je to kako je baki dao jezgrovito na izraz koju ona kaže: dobro, nismo sami kad je teško, upamtiti djeco, Bog je uvijek s nami. I zato ovaj nakratni stih. Prošla su tada mnoga ljeta, otišla je baka s ovog svijeta, a njezinih reči još se sjećam i osjećam, sve jače osjećam kad sam sam, kako nisam sam. Ako je ovaj pjesak bio pokazatelj da se završi, onda ću ja to a imam još to. Markova osobna vjera dobiva svoj zamah nakon povratka u život. U pjesmi Pozivnica on kaže: jednom davno kiša je padala, činilo mi se da gledam dramu, ali nisam gledao već osobno u bavu tamu. Tama me strahom okovala i na 3 mjeseca odvela u prazno, 3 mjeseca nebje događanja, 3 mjeseca dubokog spavanja, a po buđenju suda sa stvarnošću. Ostalo u stvarnosti, a na oporavku, igle, ja, oporavljen Boži stvor, premda kao kornjaša stvor stigom na cilj čitajući tragove iskonske istine. Istina me vinu u visine, i izvede na put snova. Naš Marko je domoljub, svjesni Hrvat, ali neka puno ne muče nacionalne traume i kompleksi kao nas mnoge, jer on zna staviti sebe i svoj narod u prave ruke i na pravo mjesto. U pjesmi Kad domovina Hrvata poručuje nam: pradomovina Hrvata nije u pustinjama Perzije, niti na vrletima Karpata. Prije toga stigli smo od Boga. I poslije svega vraćamo se kod njega da s njim vječnost dijelimo, ako želimo. Pjesnik nam ima što poručiti i na području naše soteriologije. Soteriologija znači nauka o spasi našem životu. I u pjesmi on to nama govori, a naslovi pjesme: ako tražiš spas. Nemoj se ugledati u one koji se ugledaju u ono što je prolazno, kojima životi o niti vise, kad nit bukne, padaju u prazno. Ponor između Boga i čovjeka, što ga nesretni grijeh napravi, Krist je križem pomostio i neka te mudrost na most upravi. Sve što trebaš, skupi grijehe svoje i odnesi u podnožje je križa. Pronađi točku koja je najniža, ostavi ih tamo za vijek neka stoje. Ne služi onom što ničem ne služi, ako tražiš spas, sa spasom se druži. Naš narod, a posebno mi u Bosni, proživljavamo krizu samostojnosti i optimizma za bolje sutra. I isplatilo se boriti za budućnost. Marko nam poručuje pjesmu: bori se za budućnost. Zašto se trudimo? Da nam bude bolje sutra, u budućnosti, kao činimo sve da nismo dolje i trošimo se i nije nam žao. I državu vodimo budućnost Unije, tek što je uvedemo, već nas u njoj nije. Pa isplatili se za budućnost boriti? Da,
ali ne za ovu što se ima zbiti sutra, a preko sutra završiti, od me. Bože, sačuvaj, nije budućnost iza čeg je kraj. Svakodnevno mnogi od nas žali na zlu sudbinu, na partiju, na druge pored sebe, pa i na Boga. I sve nekako tamnije, sve očajnije. A naš pjesnik koji ima također svoj križ u pjesmi, ništa strašno pjeva. A ništa strašno. Nakon zdravih nogu u kolica sjesti nije strašna stvar. Kad dobre do svijesti, da smo noge dobili na dar. Tko je dao pravo mu i uzeti, a nije uzeo, dok će razobjeti. Kako valja činit, Bog reče ljudima, ali činom samovoljnim, gle, čovjek me sruši i što ima, da, što Bog ima s tim. Hvala Bogu što me povrati iz kome i upravi me k tebi, o vječni dom. U pismu sinu Matiji, koji je čuo sam poslije, autor ove knjige nam nudi mudrost života, satkanu u vlastitom iskustvu i nadahnut duhom mušnji. Nije hrabrost s trojicom se potući, već je hrabrost sam u sebe ući, istražiti vlastitu dubinu i spoznati o sebi istinu. Iznad svega, sine, korisno je spoznat sebe, spoznat biće svoje. Vrijednije je jedno sve blago svijeta. Nije korist, za dušu je šteta, brojit novce koji se ne broje. Kad odemo na konačni račun, tada novci ne pomažu nitom. Ni potvrda mračnog srednjeg vijeka, ispit duše čeka čovjeka. Nitko da smo evo čuti, ali činjenica je da nas Hrvate je zarazila strašna bolest zvana bijela kuga. Svake godine nas je 10.000 manje na ovoj majčici zemlji. Ove godine u Hrvatskoj je 150 odjeljenja školskih djece manje nego prije prošle godine. Pitanje je ljubavi prema životu. Marko na tu temu ima kratku pjesmu. Ljubav na izbor. Na izvoru trije ljubavi žive, jedna je ljubav za stvoritelja Boga, druga za draganu, dragoga. Novi život rađa se od Boga, od dvojice nikad, ni od dvije, što ne stvara, ne, to ljubav nije. Još ima dodatno. Lažna ljubav lako prepozna se, od ljubavi nisu uništo život rase. Poput svetog Franje i Marko pjeva Bogu darovatelju svega dobroga svoju zahvalnu pjesmu. Kad sve se zvoji, račun pokazuje, a ne možeš protiv računa, da nema ptića, praznoga kljuna, sve stvorenje hranom ovjeruje. Eto, baš sve stvarno sporučuje. Psi to je stvorenja milijun milijuna, velika i mala usta su puna, ena voda protiv žeđi puje. Zbrojit se ne može uvidjet svega, bide ploda jesti Bog. Reci, vidje li negdje vodno prijeka od gladi umrlo ptića javnog, jednog o kojem se nitko ne stara i bez darovatelja vidje li dar? I na kraju, autor vjerički i kršćanski svjedoči o tvorcu svega, o Bogu, u čijoj su ruci svemirska prostranstva i srca naša zvuči. Nastup pjesme i na kraju. Ja, lik iz drame sretnoga kraja, velim da moja muka ne potraja, jer kad se nađoh u mrkloj tmuši i hrđa mi se prosu po duši. Svjetlost me obasja i sve počisti i Bogu hvala nisam više isti. Uljudnost nalaže zahvaliti kad nam neko mrgu dobra učini. Koliko to više želim učiniti, jer ugledak svjetlo po životu u tmini. Sretan li je čovjek u istini? Sretan kraj ima ona drama. I samo ona u kojoj čovjek shvati da samo Bog hrđu pozlati. Što je hrđa zlatu naprama? To prolazno je naprama vječnog. Nema vijeka u čovjeku tjelesnog. I kao epilog, Marko piše,
čija je kreacija ovo cvijeće krasno, u kisku ima jedan cvijet lijepi livada, a to ne mogu vam predstaviti, ali se jezik. Čija je kreacija ovo cvijeće krasno, reci svima kratko i jasno, jer slučajnost nije kreativna. Stvoriteljeva je ova kreacija divna i reci svima, ako ima kreacije, i kreatora ima. Dragi Marko, hvala ti za ove tvoje darove nama pogodine u stiku, kojima nas približi samima sebi, jedni drugima i kreatoru svega. Dragi Marko, prijatelju, hvala ti, čestitam i samo na sebi. Moji prijatelji, napretkovci, svi večeras ovdje nazočni, hvala vama. Posebno hvala Marku što nam je podario ovu 7. po redu knjigu i već se radujemo i 8. sljedeće koja će biti promovirana, predstavljena na ovim našim prostorima Usore. Hvala Ružici, hvala Franti Strikanu. Nadamo se, kažem, da ćemo još uživati u ovoj njegovoj poeziji, u slavljenju života i svemu onom što on čini i radi, poradi sebe svakako i za nas. Da kažem da večeras se može i kupiti ovdje knjiga po cijenu od 8 maraka, može se kupiti više knjiga, ako već kupiti ne morate samo jednu. Ovdje je Jelena, sestra Markova i njegovi tu dragi koji će vam pomoći da tu knjigu možete imati od kuće. Knjiga je krasna, ja sam samo nešto o njoj rekao, a bolje su svakako govorili večeras Rante, Ilica Vrupca, Strikan i Ružica Ilić. Hvala vam još jednom.